Imamo 4 proizvođača jaja koji se dogovaraju. Šta radi Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja? Plješće i državni tajnik kaže da je to interes za gospodarstvo, da te tvrtke koje se dogovaraju imaju tolike abnormalne dobiti, a da hrvatski građanin koji zarađuje 3 do 4 puta manje nego Nijemac plaća dvostruku cijenu za 10 jaja. Pa vi se rugate. I sad mi slušamo vas koji govorite o profesionalcima. O čemu vi pričate, gospodine Matiću? Koji profesionalci? Pa pogledajte što agencije za zaštitu tržišnog natjecanja rade u drugim državama. Zbog čega su tamo cijene u razmjeru? Zašto nije drugim državama u interesu gospodarskom da tvrtke zajedno sa vladajućim strukturama pljačkaju vlastite građane? Zato što rade po zakonu, zato što skrbe o poštivanju zakona, zato što rade za one koji ih plaćaju. Ne samo iz morala i čestitosti, nego zato što se zna, povijest je pokazala da onaj tko čini zlo svojoj okolini kad-tad za to odgovara. Nemojte misliti da nećete odgovarati zbog ovoga što činite.